izvođen i dovoljno sretan da se posebno zahvalim prije svega udruzi Zlatna dob, što su znali prepoznati evo u neposrednoj blizini grada Zagreba naš Ivanić grad, što su se odlučili doći tamo i što su došli sa ovako jednim inovativnim programom i vjerujte mi, imaju punu podršku grada Ivanić grada, našeg gradskog vijeća i naših sugrađana. Poštovane Zagrepčanke i dragi Zagrepčanci, isto budite uvjereni da sigurno od vas, ali ne samo od vas Zagrepčana, nego i od svih drugih koji se odluče na ovo, da dođu živjeti sutra u Ivanić grad, s puno odgovornosti vam mogu reći, bit ćete dočekani kao naše sugrađanke,